Poštovani gledatelji, 18. sati, a vi pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što smo izdvojili. Davor Bernardić tvrdi da je uštedio gradu 44 milijuna eura. Održano 9. izdanje utrke Holjevka. Do 2030. godine svaki treći Hrvat imat će problema s debljinom. Priprema se akcijski plan. Prvi čovjek zagrebačkih socijaldemokrata Davor Bernardić pohvalio se sprječavanjem kriminala u vrijednosti od 44 milijuna eura. Kaže kako bi toliko grad izgubio vraćanjem kamata Europskoj investicijskoj banci da se on nije umiješao. A socijaldemokrati, kako se čini, neće se miješati s Možemovcima ni u jednoj koalicijskoj kombinaciji. Na samom početku svog tradicionalnog nedjeljnog obraćanja, šef zagrebačkih socijaldemokrata pohvalio se svojom intervencijom kojom je grad uštedio 44 milijuna eura. Štetu koju je, kako kaže, svojom nekompetencijom zamalo izazvala gradska vlast. Kao što znate, na zadnjoj sjednici Gradske skupštine došla je nova odluka o zajmu kod Europske investicijske banke umanjena za čak 44 milijuna eura kamata. Zagreb je trebao dići kredit od 207 milijuna eura, vratiti 286 milijuna eura, sada vraća 35 milijuna eura kamata, trebao je vratiti 79 milijuna eura kamata. A po Bernardiću, gradska tijela svojim neradom sve više tjeraju mlade obitelji iz Zagreba. Zbog toga će se njegova stranka zalagati da na prostoru Podbrežja u 7 novih zgrada čija se izgradnja očekuje. Cijena najma bude 5 eura po kvadratu, što će za stan od 60 kvadrata iznositi 300 eura, to će biti duplo niže od tržišne cijene. Pravo će imati mladi samci, mlađi od 40 godina, ili mlade obitelji ili životni partneri kojima je jedna osoba u partnerstvu mlađa od 40 godina. Barem jedan će morati biti zaposlen i 3 godine u najmanje u kontinuitetu će trebati imati prebivalište u gradu Zagrebu ili 5 godina u zadnjih 15 godina. Prednost pri dodjeli stanova imat će viša stručna sprema kao i obitelji sa više djece. Završetkom projekta Zagreb bi trebao povećati bazen slobodnih stanova sa 100, znači u ovom trenutku praznih stanova u gradu Zagrebu i sa 1200 stanova još ovdje stvoriti velik potencijal od čak 1500 do 2000 stanova za mlade ljude koji jednostavno plaćaju u ovom trenutku skupu cijenu najma. Skupa bi mogla biti i predizborna koalicija ljevice, pogotovo socijaldemokrata i Možemovaca. Čini se da je od nje Bernardić odavno dignuo ruke. Jasno je da će Možemo ići sam u svojim izbornim jedinicama na koje računaju da će biti jači od SDP-a. U ovom trenutku SDP pokušava ih dobiti na svoju stranu, ali zapravo traje jedan tihi rat i jedno koškanje između Možemo i SDP-a. I kad građani to vide, a ja razgovaram svakodnevno s građanima ne samo da se to gadi, jer su svjesni da uz taj način svako da drži svoju fotelju neće doći do promjene vlasti, nego građani jednostavno nisu ni motivirani izaći na izbore. A Bernardiću se nakon njih, prema riječima zamjenika Korlajeta, ne piše dobro. Davor Bernardić je potpuno irelevantan sudionik političkog života i mislim da će na ovim parlamentarnim izborima naprosto nestati. Policija je objavila detalje o jučerašnjem ubojstvu koje je potreslo metropolu. Osumnjičeni 26-godišnjak nožem je zadao više ubodnih rana svom 51-godišnjem ocu, nakon čega se pješice dao u bijeg. Prilikom bijega uhitila ga je policija i stavila pod nadzor, a zbog porezotina na ruci prevezen je u KBC Sestre Milosrdnice gdje mu je ozljeda sanirana. S obzirom na njegovo stanje, zadržan je na liječenju u odgovarajućoj zdravstvenoj ustanovi, a nakon otpuštanja nastavit će se kriminalističko istraživanje. Novi tjedan donosi nam nove radove, pa će tako početi radovi sanacije prijelaznih naprava i izvanrednog održavanja Jadranskog mosta. Prva faza radova trajat će 6 mjeseci, te će za to vrijeme biti otežano prometovanje mostom. Radove na ovome mostu te prometno stanje u metropoli komentirao je zamjenik gradonačelnika Luka Korlajt.
To je velika i kompleksna rekonstrukcija koja kao preduvjet ima izgradnju takozvanog provizorija. Kao što znate, dugo smo čekali nabavu za taj provizorij, tri puta je ona padala. Evo sada je napokon izvođač odabran i izveden je taj provizorij i kreću radovi na istočnoj strani mosta. Radi se kompletna rekonstrukcija i nakon toga kad se obavi istočna strana se prelazi na zapadnu stranu, provizorij se preusmjerava. Molim građane za strpljenje. Most je sagrađen 81. Treba temeljitu rekonstrukciju i, nažalost, evo, to uzima vremena. Molim građane za strpljenje. A postoji li neki poseban razlog zašto se sad ide u rekonstrukciju, ne primjerice na ljeto? Pa kažem, tri puta je padala nabava za izvođača provizorija, ove privremene prometne regulacije. Nažalost, nismo mogli birati kad ćemo napokon imati izabranog izvođača i evo, sada smo zato krenuli čim prije u to. A kako generalno riješiti problem prometa u Zagrebu? Dosta je nekakvih pritužbi građana da to baš ne funkcionira najbolje. Radimo na rješenju prometa, izradili smo prometni master plan, u skladu s njim ćemo probati poboljšati neke prometne pravce, gradimo garaže na rubu centra. Neki dan smo najavili izgradnju nove garaže ispod srednjoškolskog igrališta, ukupno kapaciteta 800 mjesta. To će biti najveća javna garaža koja će gotovo poduplati kapacitete Zagreb parkingovih garaža u centru. Plus toga, evo tu iza mene, točno u nastavku mosta u ovoj osi, uskoro kreće gradnja Paromlina koji će također imati podzemnu garažu od 350 podzemnih mjesta. Dakle, svi oni auti koji su sada u ovoj zoni 4.2 idu pod zemlju u projekciji. Plus toga, jačamo javni prijevoz, nabavljamo nove buseve, nabavili smo 60 novih, uskoro kreće dobava još 100-tinjak što na strujni pogon, što na vodik i nabava novih tramvaja. Ovih 11 rabljenih, jedan je već stigao, ostali stižu do kraja godine i 20 novih koji smo ugovorili s Končarom do kraja 25. Jedan drugi most, Most Slobode, bio je start 9. izdanja utrke Holjevka. 842 trkača mogla su birati između utrke na 5 i 10 km i tako započeti sezonu utrka. Nije trčala, ali je tamo bila i naša Cvita Bilić. I mogla je početi 9. po redu Holjevka, jedna od najpopularnijih gradskih utrka koja je i ove godine privukla mnoštvo natjecatelja iz svih krajeva Lijepe naše. Je, da, prvi put, ja sam iz Slavonskog Broda i to je to, prvi puta, lijepo je, stvarno. Inače se bavite trčanjem? Pa ne, inače se bavim nogometom ovako u slobodno vrijeme i to je to. Iz Vinkovaca, prvi put mi. Inače se bavite trčanjem? Rekreativno i teretana je ovako. Koliko vam znači trčanje? Pa puno, osjećam se lakše. Jeste li već tradicionalni sudionik ili? Ne, na Holjevki ne i ovo mi je druga utrka u životu. Na prvoj sam bila Bituran prošle godine sa svojom tvrtkom, tak da. Što vas je privuklo trčanju? Trčite već neko duže vrijeme ili? Ne, jedno, možda godinu dana. Godinu dana, evo sad i prijateljica sa mnom, tako da zajedno idemo, planinarimo, aktivne smo i ono, ne. Što vam znači trčanje? Pa ne znam, osloboditi se svega. Ono, ne razmišljaš o ničem, samo da dođeš do cilja i uživaš u tom trenutku u svakom koraku. Draga mi utrka kakva je bila kada trčim prema Sljemenu, lijep je fakat pogled kak i kaže majca, tako da definitivno je super utrka i ravno je, ako ništa drugo nema nekih uspona, što je jako bitno za trčanje. A trčalo se danas dvijema rutama, evo i kojim. Trkači koji trče na 5 km poslije prvog kruga ulaze na prostor Bundeka gdje je cilj, a ostali trkači nastavljaju još jedan krug, a to je dole do Vukovarske ulice, zatim okreću lijevo, natrag avenijom Vjećislava Holjevca do avenije Dubrovnik, opet lijevo i tako još jedan krug. Holjevka je tradicionalno jedna od najpopularnijih utrka među trkačima. Po tajniku Opašiću više je razloga za to. Toga što je prva utrka, prva ozbiljnija utrka u proljetnom razdoblju. Znači, prilika da trkači testiraju svoje sposobnosti nakon nekakvih zimskih priprema, da vide gdje su na početku natjecateljske sezone. Termin je dobar. U drugom redu to je utrka sa lijepim pogledom na Zagreb, sa lijepom stazom, vrlo jednostavnom i preglednom, tako da je to trkačima uvijek zanimljivo. A još jedna zanimljivost ove utrke je da je posvećena gradskom vizionaru, gradonačelniku Holjevcu, koji je prije točno 70 godina, pokrenuvši projekt Novog Zagreba, preskočio Savu. Ovaj most preko kojeg se trči utrka sagrađen je nešto kasnije, 59. tako da evo i on, 65-godišnjak, danas dobija neku novu energiju kroz ovu utrku.
Za sve one koji se još premišljaju oko sudjelovanja u njoj, evo poruke jedne veteranke. Za starije generacije moje, budući sam ja 60, moje savjet, kauč vas više ozljedi nego li trčanje. I krenite. Dobar savjet, mora se priznati. A poticanje fizičke aktivnosti jedna je od stavki akcijskog plana za prevenciju debljine, bolesti, od koje bi do 2030. godine mogla bolovati čak trećina Hrvata. Provjerili smo kako na ovaj raširen zdravstveni problem gledaju naši sugrađani. Slijedi Glas Zagrepčana. Ministarstvo zdravstva poslalo je jedan akcijski plan u dvotjedno savjetovanje s kojim namjeravaju suzbiti pretilost. Kažu da je svako treće dijete danas u Hrvatskoj pretilo. Što vi mislite o tome? Pa to je u redu. Djeca su pretila jer je sve tak nešto na brzinu. Pojedu, odu, trče, jure i to tako ide. Ja mislim da možda roditelji se boje da to dijete bude premalo, presitno i tako dalje. I onda šopaju ga, to sam već vidjela i u obitelji. Jedna curica osjetljiva je bila i ono tanke nogice i sve skupa. I na koncu danas je 30-40 kila previše. Jer uvijek ostane ta moraš papat više, moraš ovo i ono. I onda se nauči. Kažu da je svako treće dijete u Hrvatskoj pretilo, osmislili su trogodišnji plan koji je u javnom savjetovanju od utorka. Predviđeno je poticanje vožnje biciklom, hodanje javnog prijevoza u odnosu na korištenje automobila, izrada kriterija hrane u automatima. Što vi mislite, zašto je došlo do ovakve situacije? Roditelji ne paze, daju djeci slatkiše od čim se rode, ne vode brigu o prehrani djece, ni svojoj. Ministarstvo zdravstva je poslalo akcijski plan u dvotjedno javno savjetovanje uoči svjetskog dana debljine 4. ožujka. Prema statistikama kažu da je svako treće dijete u Hrvatskoj pretilo. Što vi mislite o tome? Mislim da je to istina. Kako smo došli do te situacije? Pa zato što se djeca jednostavno, roditelji po cijeli dan su na poslu, djeca u školi, smatram da ni u školi ti obroci nisu adekvatni, možda sad u novije vrijeme i da. Dakle, dijete pekare i prehrana iz pekara, a znamo ko to dovodi. Mislim da roditelji nemaju vremena, preopterećeni trče, rade, a djeca se snalaze manje više ovako nešto na brzaka, mada bi trebali jesti zdravu domaću hranu i kuhano nešto i tako to. Podržavate li onda njihov plan da se u automate stavi zdravija prehrana, da se nekako zamijeni javni prijevoz i automobili sa biciklom i više šetnjom? Je, to je isto. I onda gleda se televizija više i sjedi se i škole više nisu 4 sata, nego su od kuće su 6 sati i više. Zdrava prehrana postala jako skupa, da je nekako jeftinije sve nezdravo, a može li se naći možda neka alternativa? Uvijek se može naći svježe voće, povrće. Može biti i u manjim količinama, samo da je zdravo i kvalitetno. Jesu li uopće roditelji svjesni koliko zapravo je šećer donosi druge bolesti? Sve je povezano nekako sa šećerom? Nisu svi, to vam ovisi o obrazovanju roditelja i o bakama. To zapravo dovodi do jako puno bolesti. Jesmo li uopće svjesni što radimo u jednoj toj generaciji? Pa ja ne znam, trebali bi biti svjesni, a da li su svjesni roditelji možda zaokupljeni svojim problemima i brigama, jednostavno ne razmišljaju, misle dijete još malo, nije vrijeme još za nekakvo za neki alarm. Evo, Ministarstvo zdravstva je osmislilo da predviđeno poticanje vožnje biciklom, hodanja, javnog prijevoza u odnosu na korištenje automobila, izrada kriterija hrana u automatima, otvorit će se neko savjetovalište za prevenciju od debljine. Smatrate li da će to možda polučiti neke rezultate? Moguće da hoće i trebalo bi. Podržavam. Sve što je zdravo, sve kretanje biciklima, ne znam, sve je u redu, hrana i prehrana, to je osnovno za život. Zdravom tijelu. Da, mi smo mame prije puno više kuhale djeci i tako to, a sad svi trče nekuda. Dobro, mi stari i to još uvijek držimo. Znači, način života je nekako najveći uzrok. Života. Prehrana je bitna za život. Hoće li ovaj trogodišnji plan i ostvariti neki cilj dugoročni? Pa mislim da hoće, jer ako budemo vodili računa o tome i razmišljali o zdravoj prehrani, o životu djece, svi ćemo se potruditi da nam djeca budu zdrava. A sada slijedi pregled događaja koji su obilježili tjedan na izmaku, zato i dalje ostanite uz nas.
mislim da se oni prepoznaju. Znači, i ne treba biti nešto jako, jako uman da se to zna. Vlada Republike Hrvatske je ovu nepravdu napravila, ona je može ispraviti i to već u ponedjeljak. Mislite li da će premijer, obzirom da je super izborna godina, ipak povući ono svoju, kad je rekao da neće za stol sa vama? Ma ne, pa mi smo i jučer bili za stolom. Hoće, on hoće. Jedino bi bilo dobro da ne bude to prije još jednog trga. Sindikat vjeruje da je jedini način da usmjeri vladu prema svojim ciljevima kroz pritisak, što je i svrha današnjeg prosvjeda. Prosvjed se radi iz razloga što postoji adekvatno nezadovoljstvo unutar prosvjetara, zaposlenika u osnovnim i srednjim školama. Premijer je isto tako rekao da uredba nije uklesana u kamen, ako neke stvari treba mijenjati, da će se mijenjati. Evo, kolege su danas ovdje, mi u ponedjeljak imamo presicu i najavljujemo šta ćemo mi dalje raditi, tako da držimo ga za riječ. Nezadovoljni zaposlenici u obrazovanju tvrde da je voda došla do grla, te da se samo o njima ne vodi ama baš nikakva briga. Je sustav obrazovanja ponovo degradiran, ponovo nemamo iste koeficijente kao drugi u drugim javnim službama. Znači, za isti rad nismo isto plaćeni. Primjer, koeficijent tajnika u školama je 2.01, a koeficijent u tajnika u učilištima je 3.0. Isto tako i spremačica 1.01 dalje su više plaćeni. Tako da, jednostavno, očekivali smo s ovom uredbom da ćemo konačno biti pravedno plaćeni za isti rad, ali to se ni ovaj put nije dogodilo i mislim da ovo stvarno više nema smisla. Trebalo bi zaista poraditi malo da se školstvo podigne, a ne da nas se degradira već godinama i godinama obećanja, ali to je nedovoljno. Povećanje plaća neće biti neko veliko, zato što su nam ukinuli dodatke, o tome se ne priča. Priča se samo o povećanjima koeficijenata, što nije dovoljno. Unatoč kontinuiranom padu broja stanovnika, Vlada Republike Hrvatske nije prepoznala demografski slom kao ključni politički problem, niti mobilizirala potrebne snage kako bi se taj izazov riješio, ističe prvi čovjek Domovinskog pokreta. Nego su, evo, koji dan pred izbore gurnili za javnost i za mazanje očiju u toj istoj javnosti prijedlog strategije demografske revitalizacije, koju, kako ste mogli predvidjeti slušajući ton, notu, boju rasprave u Saboru, je zapravo sramotna situacija koja zapravo na jedan način samo još ocrtava koliko neozbiljno vladajući predsjednik vlade Andrej Plenković doživljava ovu temu i koliko mu je ona nebitna. Važno je da se suočimo s realnošću i prestanemo skrivati iza lažnih ili uljepšanih izraza, te jasno identificiramo problem kao demografski slom i propast Republike Hrvatske, dodaje Penava. Umjesto da smo se okrenuli dijaspori i olakšali povratak dijaspori u Hrvatsku, umjesto da smo osmislili poticajne mjere za mlade obitelji, stručne ljude, od stambene problematike do primjera nekakvih u drugim državama, primjerice u Mađarskoj, gdje svaka mlada obitelj dobije, lupiću primjera, radi 50.000 eura i onda do trećeg djeteta zapravo smanjuje to dugovanje, na kraju priče ne duguje više ništa. Sindikat umirovljenika Hrvatske počeo je s prikupljanjem potpisa za peticiju Veće mirovine odmah, koju će uputiti vladi. Tvrde da je svaki treći građanin Hrvatske stariji od 65 godina siromašan, te da je Hrvatska četvrta po siromaštvu starijih u Europskoj uniji. Uz to, linija siromaštva zaposlenih i umirovljenika iznosi 572 eura, a čak 70% svih umirovljenika ima mirovinu ispod tog iznosa. Hitno povećati mirovine, dakle ne usklađivati, nego hitno povećati mirovine i zaustaviti siromaštvo sa povećanjem od 10,5%. Ali to nije povećanje koje pada s neba, nego to je dug. Dug još od 1.1.1999. kada su uveli prvu aktualnu vrijednost mirovine izračunatu na posve pogrešan način sa 47%
manje. Peticijom će pred vladu postaviti tri zahtjeva. Hitno povećanje mirovina i zaustavljanje siromaštva, poboljšanje modela usklađivanja mirovina te ukidanje diskriminacije umirovljenika. Tomaševića i vojsku ljudi iz gradske uprave i holdinga dočekali su Resničani. Spontano ih se okupilo 15-ak, možda 20-ak. Uglavnom su to bili starci i djeca i pokoji stariji Resničan sa štakom. Dočekali su me s transparentima i sa pogrdnim riječima i sa uvredama koje su tako smo mogli čuti. Međutim, njih 15-ak. Tako da, što sad? Znači, 15-ak ljudi kaže, mi nismo dali dozvolu za to. Znači, mi moramo na području grada Zagreba gospodariti sa svojim otpadom, uključujući i građevinski materijal. Spontano okupljeni građani izražavaju, i koliko smo vidjeli u razgovoru, izražavaju protivljenje ovakvom štetnom objektu i projektu sada zelenog gradonačelnika grada Zagreba, dakle koji je de facto preseljenje Jakuševca, prva faza preseljenja Jakuševca u Resnik. Dakle, ništa što do sada nismo vidjeli, pa protiv Bandića se prosvjedovalo stalno, svugdje. No ovdje je morala intervenirati policija jer se valjda Tomašević osjetio ugroženim od staraca sa štakama, žena i djece, naoružanih s nekoliko transparenata. Na kraju je policija za preplašenog gradonačelnika morala napraviti sigurnosni koridor kako bi on mogao sigurno izaći ili možda pobjeći. Ma šta ne možemo raditi? Pa ma šta ne možemo raditi? Šta on radi? Pa to njegov recept. Dugo se pregovaralo o nasljedniku Gorana Perkovca, a finalna odluka pala je na islandskog stručnjaka Dagura Sigurdssona. Na klupu Hrvatske dolazi s izborničke pozicije Japana, a pojasnio je zašto se na to odlučio. The main reason is I was looking for a challenge and I was looking for adventure. I was looking for something with passion. And I think these three things come together in this job. Probably pressure also, but definitely big challenge for me to take over as a first foreign coach. A izazova sigurno neće nedostajati. Hrvatska je na nedavno održanom europskom prvenstvu završila na 11. mjestu, zbog čega je u konačnici smijenjen izbornik Goran Perkovac. No ta loša pozicija barem nam je donijela kvalifikacije za olimpijske igre, koje nas očekuju od 14. do 17. ožujka u Hanoveru, a protivnici su domaćine Njemačka, Austrija te Alžir. Well, I think the team is very good, obviously. But they are also in a big competition with the teams around them. There's a big challenge to take the last step up to the top four. But our main focus now is just this next 2 weeks. This is a huge step we have to take. Big challenge and also hard work. Pogledajmo i kakve nam vremenske prilike donosi početak novoga tjedna. U Zagrebu promjenjivo oblačno i uglavnom suho, vjetar slab u okolnom gorju, poslije podne umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Najniža temperatura od 3 u okolici do 8 u središtu grada, najviša dnevna oko 17 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu te u predjelima uz njega prevladavajuće oblačno s povremenom kišom, a ponajprije u Dalmaciji obilnijom oborinom te izraženim pljuskovima praćenim grmljavinom. U istočnim i središnjim predjelima unutrašnjosti uglavnom suho i sa sunčanim razdobljima. Na kopnu vjetar većinom slab do umjeren sjeveroistočni na istoku i istočni. Na Jadranu će jako i olujno jugo slabjeti te na sjevernom dijelu i otvorenom moru okrenuti na sjeverozapadnjak i buru. Najniža jutarnja temperatura u unutrašnjosti između 3 i 8 na Jadranu od 9 do 13 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna većinom između 13 i 18 u gorju ponegdje i niža. Biometeorološke prilike će biti nepovoljnije uz Jadran nego u ostatku zemlje.
Meteoropati se mogu žaliti na umor, slabiju koncentraciju i glavobolju. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane. Zbog čega se savjetuje izbjegavanje suvišnih napora i pridržavanje savjeta liječnika. Bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak nedjelje. Hvala na pozornosti. Doviđenja.